Skender Kulenović nad mrtvom majkom svojom. Poljubi još jednom joj čelo, kojim te sada gleda ispod kapaka mrtvih. Usnom što stiti je stinu, nevjerca izmjeri svoja na tom čelu od leda i zapamti ih vjerno u svakom svome vinu. Baci još jedan joj grumen zemlje koja je prima, da vidiš kako se ona sahranjivala u te, da čuješ kako će pasti tvoja zaludna rima, kao što pada sad zemlja na ta usta što čute. Zaustavi tu suzu što hoće da ti ispere taj pelin u omči grla, taj kasni jauk vjere i humku što raste ko grije, oblije tugom krina. Ne miči nikud, jer korak je zaborava. Stoj, gledaj. Tako si nico ko što će iznijet trava. Zanim joj nad grobom i budi vjerna tišina.